našu pozivu za suradnju, te su na taj način našu priredbu učinili zanimljivijom i kvalitetnijom. Stoga je red da im se i zahvalimo. Naravno da se od srca zahvaljujemo svima njima koji su pokazali veliki trud i želju uopće da dođu surađivati s nama. Nama je zaista bilo ovih proteklih mjesec dana izuzetno lijepo. I nama učiteljima i djeci, a vjerujemo i mještanima. Čak su rekli da im je žao što to nije trajalo duže. Ne smijemo zaboraviti da škola nije otok sam za sebe i da želimo i moramo surađivati sa svima vama, pa bez obzira koji je to oblik suradnje, pa evo čak i jedan ovakav. Svi ovi ljudi koji večeras nastupaju tu pred vama zaista imaju bogatu dušu, veliko srce i puno, puno hrabrosti, jer nije lako izaći pred sve vas, a najviše hrabrosti imaju i naša djeca, to ste mogli do sada i vidjeti. Svi ovi ljudi znači, znaju, imaju sposobnost radovati se malim stvarima, uživati, opustiti se i smijati. Stoga je dobro, makar u ove blagdanske dane, da se opustite i vi svi, da zaboravite na tu tešku životnu prtljagu koju nosimo svakodnevno na svojim leđima i da jednostavno postanemo na trenutak dijete. Jer djeca su uvijek nasmijana, hrabra, vole srcem i vjeruju u snove. A da se snovi zaista mogu ostvariti, imamo živi dokaz večeras. To je jedna baka Mara koja ima 83 godine, čiji se san da postane glumica ostvario je evo upravo večeras. Pa pozovimo pljeskom. Sposobnosti ćete se uvjeriti kasnije i zaista, zaista je izvrsna. Uživajte u svoje djeci večeras i gledajte baku i naučite nešto od njih i probudite ponekad dijete u sebi. Hvala.